Mihelić, Lucija Nemanić, Paula Štir, Dora Živković, Lucija Kiršenhojter i Helena Kovačić. One su za danas pripremile osnove gimnastičkih elemenata onako kako počinju učiti najmanje djevojčice, od koluta naprijed sa pruženim grčenim nogama, zatim kolut natrag, također grčene i pružene noge, zatim razne zvijezde na jednu ruku. Obratite pažnju kad budete gledali Paulu Štir, ona će izvesti takozvani element koji se zove Araber, to je zvijezda bez upiranja u ruke. Nije jednostavno napraviti kolu sa pruženim nogama, pruženim prstima, dakle ni koljena, ni zglobovi ne smiju biti grčni. Malo. Sve ove djevojčice vježbaju najmanje 2 ili 3 godine. Uspjeh u gimnastici postiže se tek nakon 5 godina, odnosno kad svaka od gimnastičarki svaki element uvježbava i napravi ga najmanje 2400 puta. Ovo je dakle zvijezda na jednu ruku, a slijedi ono o čemu sam govorila, Araber, uskoro. Poseban pljesak, bila je to zvijezda bez upora u ruke. Vidite razne gimnastičke skokove, nažalost za veću kombinaciju 2 ili 3 povezana elementa na ovoj pozornici nemamo mjesta, ali to možete vidjeti ako dođete k nama u Samobor. Treninzi su svakodnevno od 6 do 9 sati, pa čak i subotom. A pozivamo vas, iako se čini jako daleko, na božićni turnir 18. prosinca. Tada možete vidjeti što ove djevojke izvode i na ostalim spravama, dakle ne samo na tlu, ovo su vježbe na tlu, one vježbaju i na gredi, na preskoku i na ručama. Nešto od njihovih elemenata možete vidjeti na našem panou, izloženom na štandu grada Samobora. Inače, što se uspjeha tiče, ove djevojke sve nastupaju u C kategoriji. Lucija Kiršenhojter aktualna je viceprvakinja Hrvatske u kategoriji juniorki. Lucija Nemanić aktualna je viceprvakinja Hrvatske u kategoriji kadetkinja. Ekipno kadetkinje su 6. godinu za redom viceprvakinje Hrvatske. Aplauz za ove naše vježbačice. Bravo, bravo, bravo.